Sljedeće je zlato, ako Boga. Evo ga, idemo ruke gore, idemo skandiranje za naše dame Latuku. Svakog trenutka pojavit će se ovdje na bini kao pobjednik, kao vice prvak svijeta. Evo medalje, tu su fotove po cijeli koji slikaju. Medalja koja je došla u Bosnu i Hercegovinu. Mi smo nebo što se rodi, mi smo sunce što se sjaji. Ana Tuka ide prema Bini, a sa njim i jedan trener. Pozdravimo ga bolno, Gianni Chiedini iz Italije. Upravo ovoga trenutka na pozornicu izlazi vice šampion svijeta, gospodin i sportista Bosne i Hercegovine, Amel Tuka! Ajmo ruke gore! Pozdraviti trenera Gianija Chiedinija, veliki aplauz! Slika za vječnost, slika za pamćenje. Prije nego se Amel Tuka obrati sa nekoliko riječi, sada će nam se obratiti načelnik.